načelnika trenutnog, ali naš načelnik koji mi nosimo u srcu, gospodin Žano Duraković, i naš nezamjenjivi, stalni, onaj u kojem mi ovdje Bošnjaci nalazimo utočište, a to je naš glavni imam, gospodin Danko Pešović. Naša škola, hvala Bogu, kako koja godina ima sve više i više učenika, ali ipak taj broj je zanemarljiv u odnosu na onaj broj koliko je bilo učenika u ovoj školi prije rata. Prije rata ova škola je brojila u prosjeku negdje oko 800 učenika. Nas trenutno ovdje ima, znači kad uvijek su upitani učenici 120, 3-4 uvijek da meni učenik odlazi, neki dolazi, tako da ja uvijek govorim, imamo oko 125 učenika. Danas ovdje su sa nama učenici, malo jesu nestrpljivi, ja ih razumijem kao neko ko s njima radi svakodnevno, umorili su se od škole, otišli su na raspust, sad smo ih opet pozvali, rečeno da će biti neki bagetići, oni su nestrpljivi, sve je to razumljivo i sve je to za djecu. Zahvalim se u ime ove škole, znači na ovim načelnicima kao i ovim našim zvaničnicima, što su danas došli, što smo mi po prvi put u ovoj školi nakon povratka obilježili na neki način Bajram. Ovdje djeca ne vježbaju da pjevaju ladije, nažalost, ovdje djeca imaju skroz neki drugi program, ali evo, u ovo nekoliko dana uspjeli smo nešto da pripremimo kako bi zadržali vašu pažnju, a kako bi vam nešto pokazalo ovdje što znači.